Kao najveći potencijal budućeg razvoja grada u Našičkoj gradskoj upravi vide turizam i to utemeljen na kulturi, ali i sportu. Jedan od najvećih promotora grada u hrvatskim, ali i međunarodnim okvirima je našički prvoligaš RK Nekse, a nastavak te sportsko-turističke priče u gradskoj upravi vide u izgradnji novog gradskog sportskog stadiona Nekse Arene. Gdje bi našički RK Nekse klub imao one uvjete koje zaslužuje za bavljenje sportom, odnosno za još dodatnu animaciju naše prije svega djece, ali i svih gledatelja i popularizacije rukometnog sporta. Našice su rukometni grad, te već 15 godina ima prvoligaša koji je izuzetno ozbiljan klub. Okuplja i 400-tinjak djece iz našičkog kraja i promovira pozitivan duh, bavljenje sportom i zdrav život, naglašava gradonačelnik. Prvi korak u realizaciji projekta Nekse Arene izrada je projektne dokumentacije, što se u gradu nadaju da će uraditi uz pomoć novca iz fondova Europske unije, ali i države. Stoga smo krenuli u prve pregovore i razgovore prije svega sa našim ministarstvom za regionalni razvoj i europske fondove, ministricom Natašom Tramišak, gdje ćemo tražiti načine i mogućnosti da iznađemo ta sredstva. Naš prvi zadatak je da napravimo te projekte. Stanovnicima našičkog kraja zasigurno će posebno zanimljiv biti podatak da će u prvom dokumentu, idejnom planu novogradskog stadiona, zacrtana biti izgradnja gradskog bazena u okviru kompleksa. Ono što slušam prije svega od djece, ali i mladeži, ali i nas odraslih, da je prioritet izgradnja bazena. Da li je to u ovom trenutku najpotrebnije, ja ću ipak ostaviti njima, ako to naša zajednica toliko želi, mi ćemo u tom smjeru ići kao idejno rješenje. U kompleksu koji bi se nalazio na Našičkoj obilaznici u ulici Kralja Petra Krešimira bili bi smješteni i teniski tereni, dva otkrivena i dva natkrivena. O konkretnim rokovima, ali i mogućoj cijeni novog gradskog stadiona, u gradskoj upravi još uvijek nisu spremni govoriti, no ističu kako se radi o sadržaju koji grad svakako zaslužuje.